Kad smo Marko i ja počeli živjeti zajedno, život nam se promijenio iz temelja. A kad se rodio Ivan, znala sam da više ništa neće biti isto. Ali naučila sam da za svaku promjenu u životu treba samo otvoriti srce. Srce zna da su za dobar temeljac najvažniji pažljivo birani sastojci, koji stvaraju okus koji se topi u ustima. Novi Podravka temeljci. Srce vašeg jela.